Bivša ministrica regionalnog razvoja i EU fondova, sada saborska zastupnica Nataša Tramišak, potvrdila je na općem saboru HDZ-a da će biti kandidatkinja za županicu Osječko-baranjske županije. Kazala je kako je to prihvatila jer smatra da može još puno doprinijeti radu županije. S punom energijom i snagom željno iščekujem lokalne izbore, poručila je. Tramišak je od 2009. do 2014. bila Anušićeva zamjenica dok je on bio načelnik općine Antunovac, a prije no što je postala ministrica nešto više od 2 godine paralelno je bila direktorica Agencije za održivi razvoj općine Antunovac i pročelnica Upravnog odjela za investicije, razvojne projekte i fondove Europske unije u Osječko-baranjskoj županiji dok je Anušić bio župan. Na poziciju ministrice je imenovana u srpnju 2020. da bi je iz ministarske fotelje Plenković bez objašnjenja maknuo u siječnju 2023. A sada Tramišak od istog tog Plenkovića dobiva priliku boriti se za mjesto Osječko-baranjske županice. Upitali smo Osjećane što misle o HDZ-ovoj kandidatkinji. Ne mogu ništa reći konkretno kad joj Plenki nije dao da se iskaže u resoru koji je vodila. Tako. A sad mi se ovo, Anušić je tu, dok je tu bio je super, sad kad si je preuzeo ovo, malo se osilio i tako. A dobro, oni svako svoga stavljaju na mjesta koja im odgovaraju. I to je to. O tom neću da pričam. Jer HDZ je svugde vlada, pa ne bih htio da kažem. Nju ne poznam osobno, znam je sa TV-a. HDZ je HDZ. Mogu samo to reći. Ja nemam neko mišljenje. Biću iskren, ne poznam njen rad. Tako da nemam nikakvo mišljenje. Mlade ženske, što ja znam, neki idu bolje nego ove stare. Ne volim, neću sad imenovati, što ja znam. Kad je bila predsjednica ova naša, lijepa mlada, pa to nije lijepo, kad bio Mesić, šta se nam on? Nekako mi se čini da su lokalni izbori još daleko. Prvo ćemo predsjedničke, pa ćemo onda vidjeti. Već je vrijeme da SDP dođe na vlast, a ne ADZ, vidi šta rade. Pravi džumbus jedan, uništava je narod, ovo je nacionalno, dijele narod. Sve što HDZ napravi, dobro naprave, a sve ostalo nek ostane sa strane. Je li vam sve jedno onda ko je kandidat? Pa nije mi sve jedno, nek bude onaj koji pobjedi. Super je žena. I dok je bila ministrica, i dok je bila, jer je radila kod mene u firmi nekada, u GPP-u je bila pripravnik, pravnica. Super žena. O njoj nemam baš nikako mišljenje. Nikako. Ne bi sad htio reći za kog ću glasiti, ali sigurno za nikoga iz HDZ-a. Iako je suditi po reakcijama Osjećana, manje je bitno tko si, a puno više iz koje stranke dolaziš.